Suparnik nogometašima Osijeka u polufinalu Kupa Hrvatske bit će momčad Rijeke na riječkom stadionu Rujevica 2. ožujka 2022. godine, dok će u drugom susretu poluzavršnice nacionalnog kup natjecanja u ožujku u Splitu igrati domaći Hajduk i Gorica. Odlučeno je to današnjim žrijebom u sjedištu Hrvatskog nogometnog saveza u Zagrebu, a već je ranije odlučeno kako će se finalni susret Kupa Hrvatske igrati na splitskom poljudu 26. svibnja iduće godine. Nogometaši osječkog prvoligaša već prekosutra u srijedu 8. prosinca u Rijeci igraju zaostali susret 14. kola prve HNL. Riječani su od proteklog vikenda preuzeli vodeću poziciju na prvoligaškoj ljestvici sa 36 bodova, dok je Osijek drugi s 35 bodova. Hajduk je nakon 2:0 pobjede u Maksimiru preuzeo treće, dok je Dinamo skliznuo na 4. mjesto na ljestvici.